U subotu 25.1.2025. okupili smo se kod crkve Svetog Ilije i Svetog Vinka na Meraji kako bismo obilježili blagdan Svetog Vinka. Tamo je poslužen doručak, kruh s mašću, paprikom i soli te rakijom. To je ujedno bila i početna točka izleta. Što će, ima nestrpljivih. Iz dvapu. Samo na sokice. Dobro. Vi po ovoj sami znate šta je blagoslov vinograda, početak rada. Također ovdje nam je muzejski savjetnik Danijel Petković rekao ponešto o povijesti grada Vinkovaca te samog mjesta Meraja. Hodali smo dugom ulicom te prošli iznad novog nadvožnjaka prema Borincima do vikendice obitelji Cvitković gdje se održao blagoslov vinograda. Pa znaš. On kaže... Očito neće biti objavljena. Sad ću to negdje... Vidi, ja sam bio brži. Ne znam kako smo ih. Je li došao kući krvari? Krunu tamo drvni. Dole, samo smati dole. Malo nešto. Kalirali ste mi. Kalirali. Kako si ti? Dobro. Neka maša. To je prva, druga. Ja 11 godina. 40. Dobro, a ti? Evo malo. Hvala. Pa nisi mi Petar rekao da ideš. Vi prekriče bili zajedno ništa na meni, ništa ne treće u minje. Nakon toga smo otišli do kapelice uz Zašašća Gospodnjeg gdje je u šatoru poslužen grah s kobasicom, vino, tamburaši su bili, glazba i ples. Osim planinara Frankopana imali smo goste iz Županje, Busovače, Osijeka, Belišća, Brčkog i Busovače. Da budemo djeca nebeskog Oca, od koga na korist svima proistječu sva dobra. Po Gospodinu našem Isusu Kristu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova.
dozvoliti da više roda donese. Vi ste već očišćeni po riječi koju sam vam zborio. Ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, a vi loza. Ko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. Uistinu, bez mene ne možete učiniti ništa. Ako tko ne ostane u meni, izbace ga kao lozu i usahne. Takve onda skupe i bace u oganj te gore. Majko moja stara, volim biti majko moja stara. Svake noći sanjam konobara, svake noći sanjam konobara. Primi da
kad niš ne piju, samo pivo, vino i rakiju. Nisam vam to govorio. Presporo. Zadnjega braka, poslije tebe, dobra mi je svaka. Da poslije tebe, dobra mi je svaka. Pa poslije tebe, dobra mi je svaka. Neće.
Ajde, pitat ćemo Dragicu, evo. Može, evo. Da, ti nisi vodo, ti si vodo, možeš da se radiš bio. Opet! Jesu živna polja. Dobar grad. Ja, ti ćeš nam da snima danas. A gdje ćemo se to vidjeti s tim? Gdje ćemo se mi to vidjeti?